Nalazimo se u Drinovcima, ovdje u dijelu sela gdje se nalazi naselje u kojem su smješteni glavaši. Puno je poznatih osoba, pa i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj s ovim prezmenom, a među njih svakako spada i gospodin Branimir Glavaš, koji je, kao što je poznato cjelokupnoj javnosti, od prije par dana na slobodi. Ovdje smo u njegovoj, dakle, kući u Drinovcima. Gospodine Glavaš, srdačno vas pozdravljamo. Hvala lijepa što ste se odazvali i iskazali interes da porazgovaramo malo. Ja također pozdravljam gledatelje vašeg portala Dnevno. Ba. Da. Evo, kako je biti na slobodi, da odmah pitam? O lijepa, o draga, o slatka sloboda. Jako lijepo je biti na slobodi i uistinu sam zadovoljen i sretan je to što je napokon došao i taj dan da se mogu raskomotiti u svojoj kući, iako sam proces nije priveden kraju, dakle, predamo mi još duga pravna bitka. Ne zarosu se tim da je gotovo, ali sam spreman na izazove koje ta pravna bitka zahtijeva od mene samog. Dakle, spreman sam, oran za nastavak pravne bitke i pravne borbe i uvjeren sam duboko do potpunog uspjeha i pravne pobjede. Radi sebe osobno, ali i radi čistoće Domovinskog rata, što je obaveza mene prema svim poginulim hrvatskim braniteljima grada Osijeka i cijele Republike Hrvatske. Evo da podsjetimo naše čitatelje i gledatelje, gospodin Branimir Glavaš je, znači, u Bosni i Hercegovini osuđen za ratni zločin u Republici Hrvatskoj, zatvorska kazna od 8 godina, vi ste ovdje odležali neke 4,5 godine, bili ste jednim dijelom, ste tu kaznu služili u Sarajevu, pa u Zenici, na kraju u Mostaru, poznatoj Mostarskoj ćelovini. Može jedna usporedba toga gdje je, kako je bilo? Morat ću vas ispraviti, nisam osuđen u BH, osuđen sam u mojoj državi koju sam stvarao. Dakle, u Hrvatskoj, a u skladu sa međunarodnim sporazumom o izdržavanju kazne između RH i BH, sam se odlučio da izdržavanje te kazne odradim u Bosni i Hercegovini. Jer sam smatrao da bi moje izdržavanje kazne u Hrvatskoj značilo i priznavanje presude sudova i suda, Županijskog suda u Zagrebu u Republici Hrvatskoj, a u svakom slučaju kod mene se ništa nije promijenilo, dakle od 2009. godine ja tu presudu nisam priznao i prešao sam u Bosnu i Hercegovinu i u trenutku kada je Vrhovni sud donio drugu stupanjsku presudu kojim je potvrdio moju krivnju, ali smanjio kaznu, jer vas podsjećam da je prvobitno prvostupanjska presuda glasila 10 godina, a onda Vrhovni sud 2. lipnja 2010. godine donosi odluku o smanjenju kazne na 8 godina i tada ta presuda je postala pravomoćna i u skladu sa međunarodnim ugovorom između Bosne i Hercegovine i Hrvatske došlo je do priznavanja suda BH te presude u istoj visini, 8 godina, i ja sam odlučio služiti kaznu u Bosni i Hercegovini. Prvo sam otišao u Sarajevo 3 mjeseca. Nakon Sarajeva 3 mjeseca, kada je završena ta procedura priznavanja po međunarodnom ugovoru, po pravomoćnosti otišao sam u Zenicu. U Zenici sam bio 6 mjeseci. 21. lipnja 2011. godine, evo sve do prekjučer, prije nekoliko dana, sam odsluživao kaznu u Mostaru u KPZ Mostar i ukupno sa hrvatskim pritvorom je bilo 10 mjeseci i nešto. Imam danas odležane ukupno zatvorske kazne 5 godina, 2 mjeseca i 2 dana. Dakle, još nepuna 2 mjeseca su me dijelila od ukupno odležene 2/3 zatvorske kazne, što bi značilo, recimo, što je praksa po haškim pravilima ili po čak i hrvatskom pravosuđu se primjenjuju ta pravila, nakon odložene 2/3 kazne da se zatvorenik pušta na privremenu slobodu. Međutim, u međuvremenu dolazi odluka Ustavnog suda na koju sam čekao 4 godine, 4 mjeseca i 10 dana, što je rok, ja mislim, jedinstven u praksi Ustavnog suda u ovakvim slučajevima da se taj predmet ne rješava. Prema Ustavnom zakonu Republike Hrvatske, ustavne tužbe Ustavni sud mora rješavati u roku od godine dana.
praksa koju u Međunarodni sud u Strasburu za ljudska prava priznaje je rok do 3 godine. A ja sam morao čekati 4 godine, 4 mjeseca i 10 dana. Jel, sada našto što sve... samo o sebi dovoljno govori. Dakle, jel, nakon svega toga Hrvatska sada opet traži vaše izručenje? To je jedan presedan, jedan apsurd koji se do sada u pravnoj praksi Republike Hrvatske nije dogodio. Baš sam sinoć razgovarao sa mojom odvjetnicom Višnjom Drečki-Lasan, koja je rekla da analizira sve presude i stigla je do 56. godine. To je jedinstven slučaj koji hrvatsko pravosuđe ne pamti. Dakle, postoje nekakva zakonska ograničenja gdje zatvorenik, odnosno pritvorenik, ne može biti duže pritvoren od 4 godine u slučaju nepravomoćnosti presude. Dakle, ako presuda nije pravomoćna, maksimalan pritvor može trajati ili zatvor do 4 godine. Ja sam sad vraćen u tu fazu gdje nemam pravomoćne presude, a imam 5 godina i više od 2 mjeseca zatvora. Dakle, što je van pameti i ne stoji ona tvrdnja prema tumačenjima i mojih odvjetnika i mnogih pravnih eksperata, što sam slušao neko veće na televiziji gospodina Devića, glasnog govornika Županijskog suda, da pritvor nije jednako zatvor, odnosno zatvor nije jednako pritvor. Molim vas lijepo. Šta bi to značilo, recimo da sam ja odlužao 7 mjeseci, 7 godina, 11 mjeseci i 29 dana, da mi je ošlo jedan dan. I da su me pustili i da je Ustavni sud tek onda donio odluku ili bi onda rad jednog dana on održio pritvor. Ali dolazi na isto tumačenje. Ne, to je apsurd. Dakle, taj potez Županijskog suda smatram da je neprofesionalan, da je odrađen u jednoj političko-pravosudnoj nervozi, dakle, nelogičan potpuno, pogotovo kada je Višnja Drenčki-Lasan izvršila uvid u spis koji se već nalazi na Vrhovnom sudu, oni nisu raspisivali nikakvu novu potjernicu, nisu donosili nikakvo novo rješenje, već postupili po onoj staroj potjernici iz 2009. godine, nju su reaktivirali. Nisu donosili rješenje da bi na to rješenje imao pravo žalbe, što isto van pamet. Dakle, ne možeš ti nešto što je već iskonzumirano, ponovo oživotvoriti, iako se vrati procesno, se sam postupak vratio u ono vrijeme, dakle prije pravomoćne presude, u period između prvostupanjske i drugostupanjske. Tu se mi sad negdje nalazimo. Dakle, sada je na snazi ona prvostupanjska presuda koja je iznosila 10 godina. Dakle, 2 godine više nego što je Vrhovni sud donio odluku 2. lipnja 2010. godine. Ali iako je više, bez obzira na to, oni ne mogu odrediti pritvor, pošto ja imam više od 5 godina zatvora. Smatrate li danas, kao što ste govorili u početku čitavog procesa protiv vas, da je sve ovo na neki način politički motivirano, da su se pojavili određeni vaši neprijatelji u Republici Hrvatskoj koji su vas željeli vidjeti iza rešetaka? Čujte, danas jednostavno mislim da nema potrebe se vraćati toliko godina unazad. Ali mislim da toliko presedana, pravnih presedana, stvari koje su događale u mojom procesu i koje su pratile moj proces, počevši od razlaza sa HDZ-om, od predistražne i istražne faze, pa same pravosudne faze, pa evo sad i ovi zadnji događanja, dakle, reaktivacije nekakve potjernice iz 2009. godine koja je iskonzumirana. Dakle, ako treba nešto, ako su stava da treba raspisati potjernicu, onda treba ponovo raspisati potjernicu, ponovo udariti novi datum, izdati rješenje o pritvoru ponovo, a ne pozivati se na nešto što je staro 6 godina i što više jednostavno nemoguće pravno živjeti. Dakle, moj proces je bio karakterističan i specifičan po tome što su se u svim fazama postupka pojavljivali koji kakvi presedani koji se nisu događali u drugim procesima. Da li je to slučajno ili ne, ostavljam javnosti da zaključi, ja smatram da to nije slučajno, ali i sadašnje perspektive i pozicije u kojoj se sada nalazim, smatram da treba podvući crtu i ne baviti se više onom prošlošću, uzrocima, nego gledati ispred sebe, odnosno angažirati se oko onoga što slijedi, a to je uspješna bitka na pravnom putu do dokazivanja svoje nevinosti u ovoj fazi, dakle, pred Vrhovnim sudom. Ja očekujem da će Vrhovni sud, kao što je i zadnji napravio prije
zasjedanja, poslati poziv meni ovdje u Drinovcima sa određenim datumom kada ima namjeru održati ročište i omogućiti mi da prisustvujem tome ročištu. U tom slučaju, ako ja taj poziv dobijem, vjerujem da ću ga dobiti, ja sam spreman se odazvati tom pozivu i otići u Hrvatsku bez obzira da li se, da li Vrhovni sud bude povukao tu potjernicu, da li ta potjernica bude na snazi ili ne, odnosno bez obzira da li ostane mogućnost da kad se pojavim na granici Republike Hrvatske, da mi se pritvori. Dakle, spreman sam i na to da u slučaju dolaska u Hrvatsku na ročište Vrhovnog suda, da me se tada i pritvori. Što vas motivira na tu pravnu bitku, jer sami ste rekli, ukoliko vas na granici pritvore, da ste spremni i na to. Treba velika motivacija da dokažete svoju nevinost, ako ste spremni i tako dalje. A čujte, ako sam izdržao, ova situacija u kojoj se ja nalazim praktično traje evo, već skoro punih 10 godina. Ja ću vas podsjetiti da sam se ja sa HDZ-om razišao 21. travnja 2005. godine. Da sam išao na lokalne izbore odmah praktično u roku 24 sata predao listu, nezavisnu listu. Da sam pobjedio sa tom svojom nezavisnom listom u gradu Osijeku i županiji Osječko-baranjskoj, potukao do nogu HDZ. I da sam 14. lipnja i 15. lipnja 2005. godine konstituirao koalicijsku vlast u gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji sa HSP-om. I to na način da čelni čovjek županije je bio iz HDSSB-a, a čelni čovjek grada je bio Đapić iz HSP-a, iako imao svega, ne znam, tri, četiri vijećnika imao, a mi smo imali 9, dakle 13 je bila većina. Već 16. dakle, nakon dva dana, u ta dva dana smo konstituirali ta dva predstavnička tijela, već sutradan je krenula hajka sa namještenim brifiranim svjedocima, krenula hajka protiv mene, nakon toga pokrenut medijski žrvanj i artiljerijska priprema medijska iz pojedinih medija, počevši od Federalnog tribuna pa preko Jutarnjeg lista i svih izdanja EPH je žestoka vršena artiljerijska priprema, dakle bio sam meta predodređen za stigmatizaciju, ali postanje Domovinskog rata. Bila je dilema da li će krenuti i me pokušati kompromitirati na onom gospodarskom polju, znate one ofuzene priče, te pretvorba, kriminalizacija po tom gospodarskom pitanju. Ocijenili su da im to ne drži vodu, onda se jedna struja založila da krenu na ovo i da odrade taj dio posla na taj način. Dakle, osim zatvora 5 godina i 2 mjeseca, skoro toliko, 4-5 godina je trajalo što istražna faza i taj medijski progon, što pravosudni proces. Dakle, ja sam u tom filmu već gotovo 10 godina. 10 godina. Pa evo, hvala Bogu, izdržao sam nakon 10 godina. Smatram da sam ostao koliko toliko pri zdravoj pameti, što bi narod rekao. HDSSB kao stranka i program, projekat sa kojim sam krenuo nakon razlaza sa HDZ-om, iako je bio izložen udarima sa svih strana. HDSSB je regionalna stranka koja je smetala i lijevima i desnima. Dakle, nismo bili miljenica ni ljevice ni desnice. Da, i kada spominjete stranku u samom startu, to je išlo uzlaznom putanju. Išlo uzlaznom putanju. Jedan dobar dio vremena, međutim, evo čini mi se ovi posljednji predsjednički izbor, imali ste zajedničkog kandidata gospodinu Milanu Kujundžiću, ali nije nešto baš... Čujte, dobro, naišlo na plodno tlo. Čujte, mi smo regionalna stranka i kad vi u anketama kaže, dobijete, ne znam, na nacionalnoj razini 2,5 do 3% ili 3,5%, to je vrlo visok postotak za regionalno, za samu regionalno, na nacionalnoj razini. Tako da taj rezultat i taj pokazatelj mi ne možemo smatrati lošim što se tiče naše regionalne stranke. Međutim, gospodin Kujundžić je izgubio na nacionalnoj razini i mislim, prateći tu kampanju, da je praktično on pogriješio u načinu vođenja te kampanje. Ja sam pratio njegove nastupe i umjesto kad su krenula ta direktna sučeljavanja, umjesto da je rastao, ja sam očekivao i bio bi jako zadovoljan da je postigao rezultat od 10%. Da ne bude ispod 10%.
Dakle, nisam se ja zanosio time da će profesor Kujundžić ući u drugi krug ili ne znam ja što, postići ne znam kakvi rezultat. Normalno je da svaki kandidat u sklopu svoje kampanje viče ja ulazim u drugi krug, to je normalno razumljivo. Ali ja sam realno procjenjivao, mislim da sam realno procjenjivao, da ne bude ispod 10%, da je to izvrstan rezultat. Međutim, on je postigao rezultat lošiji od toga, ispod 6%, 6,3%. 6,3%. Dakle, na nacionalnoj razini on nije postigao taj rezultat koliki smo mi očekivali. Očekivali smo, dakle, u prosjeku da to bude 10%. Što se tiče postotka osvojenog u Slavoniji, taj postotak je u okviru njegovog prosjeka. On je jedino malo bolji rezultat imao na Splitskoj županiji. Dakle, ne može se reći da je on podbacio radi, odnosno, zahvaljujući lošijem rezultatu HDSSB-a, ne. Jer predsjednički izbori su ipak karakteristični, dakle, vode se na jedan drugi način, vrijede druga nepisana pravila i ne mogu se potpuno izjednačiti sa, recimo, lokalnim i regionalnim izborima, a mi smo lokalna i regionalna stranka prvenstveno, dakle, naše izborno tijelo je od Iloka do Ilove, u ove dvije izborne jedinice, 4. i 5. I mi smo na zadnjim parlamentarnim izborima postigli dobar rezultat. Ja bih bio jako, jako zadovoljan ako bi mi na sljedećim parlamentarnim izborima taj rezultat ponovili. Hoće li to biti u suradnji sa gospodinom Kujundžićem i savezom? Pa, Hrvatska Zora je samostalna politička stranka i gospodin Kujundžić mislim da je sazvao za sutra jedan sastanak Saveza za Hrvatsku, prvi sastanak poslije gdje bi se izanalizirali ti rezultati i dalje odredili u kojem pravcu će to ići. Mi još uvijek, iće sutra naš predstavnik na razgovore, mi još uvijek nismo dobili konačnu odluku kao stranka u kojem pravcu će ići pripreme za parlamentarne izbore, ali smo evo u fazi, nismo za razbijanje saveza, ali pokušat ćemo naći jednu zajedničku formulu kako bi mogli zajednički nastupiti na sljedećim izborima, s tim da područje ove 4. i 5. izborne jedinice ostane prostor koji će biti podijeljen između nas, gdje bi se mi pojavljivali kao noseći politički čimbenik na sljedećim parlamentarnim izborima. Ove ostale stranke neka djeluju u drugim dijelovima Hrvatske, nema ništa protiv toga. Spomenuli ste jednim dijelom protekle predsjedničke izbore u Republici Hrvatskoj. Jeste li očekivali pobjedu kandidatkinje HDZ-a u konkurenciji Ive Josipovića? Pa, čujte, one ankete su dosta zavarale biračko tijelo. Ja ne bih rekao da je to namjerno rađeno. Jednostavno, i mi smo radili ankete lokalne, pa smo sami sebe iznenadili, recimo prošle lokalne izbore gdje se dogodio gubitak grada Osijeka, a ankete su nam govorile da se to neće dogoditi. Ankete koje smo i mi radili i plaćali, tako da ne bih rekao da je namjerno stvaran taj dojam, ali je stvarna jedna percepcija u javnosti da je nedvojbeno Ivo Josipović pobitnik izbora, tako da je možda vjerojatno zavaralo njegov stožer u odabiru same taktike i strategije. Rezultat Kolinde Grabar-Kitarović u prvom krugu je odmah pokazao da će to biti žestoka borba prsa o prsa do zadnjih trenutka. Dakle, da će dobiti pobjedu onaj koji uspije izvući rezerve birača koji nisu izlazili na izbore. HDZ je to uspio i pobjedio. Što je najbitnije, pobjedio bez glasova dijaspore, dakle pobjedila gospođa Kolinda bez glasova dijaspore za 1900 glasova, tako da ne može nitko reći donijeli su, ne znam, Hercegovci i Bosanci pobjedu. Jesu li možda donijeli Slavonci vaši iz HDSSB-a? Mi smo zauzeli stav poslije prvog kruga gdje naš kandidat nije izgubio. Uvažavajući činjenicu našeg članstva, da je članstvo HDSSB-a pripada i desnici, i ljevici, i centru, nismo željeli utjecati na nikoga, nego smo jednostavno rekli da ostavljamo članstvu potpunu slobodu za koga će glasovati. Dakle, da ne tipujemo ni na jednog kandidata, a da
dozvoljava mu članstvo da glasuje prema svojoj savesti i političkom uvjerenju. Kako je to bilo, ja ne znam, i koji je omjer snaga, ja ne znam, ali mislim da je to tu negdje pol-pol po prilici. I među članstvom nismo htjeli utjecati na nikoga, htjeli smo ostaviti slobodu djelovanja i izražavanja stavova i mišljenja na tajnom glasovanju. Pozvali smo članstvo da izađu na izbore i da izraze svoj stav. Dakle, nismo sudjelovali ni u javnoj, ni u nejavnom dijelu kampanje. Čujem, ja pratim, čitam te HDSSB stavu za Josipovića, te HDSSB stavu radi protiv Kolinde, to su najobičnije gluposti. Mi nismo, jednostavno, nismo takvi. Dobro, ali sigurno imate svoje mišljenje o novoj predsjednici, što možete reći? Pa čujte, ja novu predsjednicu znam još iz vremena dok sam bio u HDZ, ona je bila ministrica u Sanaderovoj vladi. Ja ne mogu o njoj reći ništa loše. Ništa loše. Njena diplomatska karijera je stvarno fascinantna i mislim da iz njene diplomatske karijere Hrvatska može izvući neku korist. Jedna je stvar i činjenica bitna da Kolinda Grabar-Kitarović kao predsjednica Republike Hrvatske treba sačuvati svoju samostalnost, političku neovisnost. Ona mora djelovati naročito iz činjenice da je pobjedila za praktično prsa, da mora biti predsjednica svih građana Hrvatske, odnosno svih Hrvata. I u domovini i u dijaspori ne bi se smjela osjetiti ta stranačka sklonost ili bliskost nekoj od političke opcije. Kao što je i najavila i sam. Pa mislim, to je ustavna obaveza i ja vjerujem da je kao profesionalac diplomata da će se ona tako i postaviti. Lebo, imala je zanimljivo gostovanje prije par dana na BH televiziji gdje je između ostalog kazala u tom jednom intervjuu kako ona nije za treći entitet, znači hrvatski entitet u Bosni i Hercegovini. Kakvo vi mišljenje imate o današnjem položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini? Je li njima treba treći entitet ili što im ovdje zapravo treba? Pa evo, to su me malo prije pitali vaše kolege novinari iz ovog Facebook te televizije, nisam znao da postoji baš to. Moj stav o trećem entitetu. Ja smatram da treba omogućiti Hrvatima treći entitet i da građani BH bošnjačke nacionalnosti na to trebaju pristati i da tu trebaju popustiti. Dakle, Dayton je, mislim da je potrošen, odradio svoju povijesnu ulogu i povijesni zadatak, povijesnu zadaću, a da je sazrelo vrijeme da se ponovo sjedne za zajednički stol i da se Hrvatima da više prava. Malo više prava Hrvatima i osjećaj veće ravnopravnosti hrvatskog naroda u BH će sigurno biti taj povezujući faktor da se održi jedinstvo ove države, što je i politika HDZ-a BH, dakle da BH ostane jedinstvena država troj ravnopravnih naroda. Dakle, ja u tom smislu razmišljam i djelujem i to sam rekao i kolegama bošnjacima, da je najnjima, odnosno bošnjačkom narodu, da shvati da malo više prava hrvatskom narodu njima neće ništa štetiti, a Hrvatima će puno značiti. Čak može prije biti obostrana korist. Da, obostrana, to će biti u cilju obostrane koristi, čak bi rekao, sva tri naroda. Jer politika Milorada Dodika očito pada, je u padu. Nije postigao onaj rezultat koji je očekivao na zadnjim proteklim izborima ovdje u BH. Dakle, dolazi do promjene mentalnog sklopa i srpskog naroda u BH. Vrijeme nosi svoje, ljudi počinju razmišljati u skladu sa vremenom u kojem živimo, a to je 21. stoljeće, što govori i pokazuje i sam povratak Šešelja u Beograd, kad je on dolazio u Beograd, odnosno vraća se u Srbiju, pa je mislio da Bog zna šta, ne znam, da Srbija živi u vremenu prije njegova odlaska u Haag. Međutim, i u Srbiji, i u mentalnom sklopu srbijanskog naroda, je došlo do promjena i te promjene su vidljive. Dakle, evo i odavde iz Hercegovine prema Beogradu i događanjima u Srbiji, da i Srbija kreće jednom normalizacijom odnosa, jednostavno je drugačije vrijeme i drugačiji su postavljeni odnosi i međusobni odnosi na ovome prostoru i Hrvatske i Bosne i Hercegovine i Srbije, ali i odnosima svjetskih sila. Evo, dok spominjete Beograd i Srbiju, u vašoj knjižnici ovdje iza
Vidim jedan naslov knjiga Tito, strogo povjerljivo. Kako mišljenje imate o Josipu Brozu Titu? Pa čujte, teško je to kvalificirati. A da netko, neka djela, evo vidim. Da, pa čujte, to je povijesna literatura, Tito je bio povijesna osoba, to je, tu nema dileme. I u jednom razdoblju sa svojim lošim i dobrim stvarima. Sve u redu, zamjeramo, dakle, zamjeramo ona događanja, rekao bih, od 30. travnja pa sve do nekoliko mjeseci, ljeta i jeseni 1945. Blajburg i posle Blajburga, on je za to znao. I što se događalo, znao je za te masovne likvidacije i da imao volje, on je to mogao spriječiti. Dakle, tu ga smatram apsolutno odgovornim za to, i, a što nije mal grijeh, dakle, nekoliko stotina tisuća što razoruženih vojnika, što civila pobiti u praktično u 2-3 mjeseca, je težak zločin iz tog vremena, bez obzira što nikad nije bio suđen, živio je kao diktator, komunistički diktator, i vladao suvereno 40 godina u Jugoslaviji. Taj period smatram maksimalno zločinačkim periodom Josipa Broza Tita. Tako da, to je moje mišljenje o njemu. Što se tiče hrvatskih političkih velikana, koga u svojoj nekoj ljestvici, skali stavljate na prvo mjesto? Pa, evo, prošlo je od smrti doktora Tuđmana 15 godina, iz godine u godinu taj njegov ugled i njegovo pozicioniranje u povijesti u pozitivnom smislu je svake godine, od godišnjice do godišnjice njegove smrti, sve veće i veće. I duboko sam uvjeren da je neupitno njegovo pozicioniranje kao najvećeg državnika i političara hrvatskog naroda još od kralja Tomislava. Dakle, nedvojbeno, bez dileme, tipujem na dr. Franju Tuđmana kao najvećeg državnika u povijesti hrvatskog naroda, a što će se pokazati u narednih 5 ili 10 godina, da će biti pozicioniran tako da apsolutno mu se neće one negativne stvari koje su mu politički suparnici nabacivali, da će to biti potpuno nebitno i marginalno. Da će se isticati samo pozitivne stvari, jer neke negativne osobine kao državnik on nije imao. Da komparira, recimo, da, evo, Titovih tih nekoliko mjeseci posle 45. iako je, ja znam dobro da je doktor Tuđman Titov general, Titov partizan bio, i osobno sam sa doktorom Tuđmanom razgovarao o njegovim stavovima. Doktor Tuđman je branio Tita. Pokušavao pravdat te poteze, nije želio čeprkat po prošlosti, ali ga je pozicionirao kao povijesnu osobu istog vremena, što je razumljivo, jer je bio njegov Titov general, što bi rekao. Zanimljivo je vidjeti u Hrvatskoj. Mi smo znali ovako malo u šali, kad smo dolazili kod Tuđmana, mu reći za tu bistu čuvenu o kojoj se u kampanji vodilo. Ta bista je stajala i onda. Pa, evo, ja ću reći jednu nepoznanicu. Pokojni zastupnik Adam Meštrović, moj kolega, inače gospodin, koji je bio u mirovini, pa aktiviran u prvom mandatu, bio je zastupnik, pa smo znali otičkoj predsjednika Tuđmana, a gospodin pokojni Meštrović kaže: predsjedniče, šta vam radi onaj razbojnik dolje? Kakav razbojnik? Nije dozvolio da ga se tako kvalificira. Da. I pokušavao nam je, pošto je povijesničar bio, i tumačiti te pozitivne strane Josipa Broza Tita, koje je on gledao normalno kroz svoju dioptriju, puno drugačije od nas. Dakle, Tuđman je stavio bistu tamo, pored i Starčevića, i Radića, i svih drugih hrvatskih velikana. I tu, ta bista ima svoj kontinuitet, 20 godina. Dakle, od samog početka, kad je preselio na Pantovčak, ta bista je tada stavljena i do dana današnjeg ona nije pomaknuta. Prema tome, i to treba dobro odvagnuti. Što radi sa time, mislim da se ne trebamo svađati i natezati i polemizirati oko biste, koja je bista tamo, koja je bista vamo. Svi ti političari i državnici imaju svojih pozitivnih i negativnih. Dobro, jeste li onda za lustraciju u Hrvatskoj? Pa čujte, ja mislim da je lustracija bila potrebna Hrvatskoj, ali obzirom da ona nije provedena u 23 godine,
mislim da je neizvodiva u onom smislu koji bi možda zadovoljio one koji iniciraju ilustraciju. Danas je neizvodiva nakon 25 godina. Da se ona u nekom moralnom smislu može sprovesti i da ju treba odraditi, barem kao pouka i poruka budućim generacijama, jesam za to. Ali za skidanje glava mislim da to više nema smisla, u političkom smislu. Dakle, nekako uklanjanje, to su sve ljudi ili koji su pomrli ili koji su u životnoj kasnoj dobi sad se iživljavati, da li je to uopće nema potrebno. 90. godina se to jednostavno nije moglo provesti. Nije se moglo provesti iz razloga, ja sam razgovarao sa Tuđmanom tada u više navrata i na tu temu, 90. godine nama bilo potrebno jedinstvo. Dakle, pomirba, makar ona deklaratorne prirode je pomirba, opća pomirba hrvatskog naroda, ljevice, desnice, sinova, partizana i ustaša, da bi došli do konačnog cilja neovisne suverene hrvatske države, jer je bilo potpuno jasno, odmah, od proljeća 90. još dok izbori nisu završili, da to neće ići tako lako i da to neće ići mirnim putem. I Tuđman je znao da nas sljeduje teška bitka i borba, čak i otvorena oružana agresija, on je to pretpostavljao, znači do toga dođe, dakle to nije njega iznenadilo. I da bi mi uspjeli, on govorio pomirba, mi ne možemo provoditi nikakvu ilustraciju, moramo ujediniti narod da bi uspjeli. I uspjeli smo. I u tom kontekstu, tada, recimo ja sam upoznat tada Josip Perković je od 90. godine prema, recimo do 95. do Oluje, dok je bilo potrebe, odigrao jednu pozitivnu ulogu u stvaranju hrvatske države. To mu nitko ne može osporiti. A što je bilo do 90. godine, ja u to ne ulazim, odnosno ja to ne znam, ali od onda sam ga upoznao, isto kod Tuđmana i preko Tuđmana i preko Gojka Šuška, on je tada odigrao pozitivnu ulogu u tom prilogu trenutku. Bilo je zasigurno mnogih onih koji u tim udbinim krugovima nisu željeli mirno predati vlast ili se prikloniti volji naroda nakon prvih demokratskih višestranačkih izbora i ispoštivati rezultate te izbore. Neko možda su se zalagali, ne možda, sigurno je bilo onih koji su se zalagali da asistiraju tenkovi na ulice i da se rezultati ponište, ne priznaju i da se ne preda vlast. Jedan kolega reče za vas, kad je već bilo nagovještaja da ćete znači izići na slobodu, kaže, pa Branimir Glavaš da se vrati u Hrvatsku, danas bi možda najprije bio u SDP-u, jer ima strašno pozitivno mišljenje o pokojnom predsjedniku Tuđmanu, a kako vrijeme prolazi i oni u SDP-u sve pozitivnije govore o liku i dijelu gospodina predsjednika Franje Tuđmana, dok s druge strane ima jako negativno mišljenje o bivšem predsjedniku HDZ-a, gospodinu Ivi Sanaderu. Znači, opet ta jedna sličnost sa SDP-om u Hrvatskoj. A čujte, mene optužuju da sam ja Sanadera doveo na vlast. Od 2002. Odnosno 2000. posle smrti izbora prvi onaj sabor, pa onda onaj drugi presudni. Čujte, u onome trenutku, kako su stvari stajale, mi ne smijemo zaboraviti. Kakva je percepcija bila i njegovu protokandidatu i općenito HDZ, on izbila to laka vremena. Sjećate se da su bila ona vremena kada je Ivica Račan rekao da je HDZ stranka pod istragom za onaj italijanski list. Dakle, nisu bila lagana vremena. Trebalo je sačuvati tu stranku i pojavio se Sanader, jedan čovjek obrazovan sa koji govori 4-5-6 jezika. Mislim da u onome trenutku je to bilo rješenje za HDZ, najbolje da preživi taj teški period, jer je prijetila ozbiljna opasnost da HDZ nestane sa političke scene. Mislim, vratite film unazad 15 godina, ne znam koji se vi godište, ali da porazgovarate s ovim starijima, mnogi su to zaboravili. Prijetila je 2000. godine nakon smrti predsjednika Tuđmana ozbiljna opasnost da HDZ bude zbrisan sa političke scene. Zbog i grijeha... Znači, vi ste ih spasili. Tada, u tom trenutku, je to bilo najbolje rješenje. A ko je mogao pretpostaviti da se u koži Ive Sanadera krije takav jedan monstrum, jedna takva nemoralna osoba koja je u stanju popljačka državu, uništiti gospodarsku substancu cijele države, cijele nacije, baciti naciju na koljena u gospodarskom smislu, radi osobnih interesa, radi koji desetak, dvadesetak, tridesetak milijuna eura, prodati praktičnu dušu, vragu i zemlju. Da.
Hoće li vam sutra kad se vratite u Hrvatsku suditi, možda zbog toga kažete, doveli ste Sanadera na čelu... Ali ja sam mu se prvi suprotstavio. Da. Ja sam mu se prvi suprotstavio. Dakle, ja sam još 2004. godine vidio da je to prosto neznazno jedan jebi vjetar. Dakle, kad ti dođeš kod njega u ured, imaš tri stola, mali stol za sjed, pa konferencijski stol, pa pisaći stol, na nijednom od ta tri stola nema nijednog komada papira, pa ti vidiš da taj čovjek ne radi ništa, da njega posle ne zanima uopće. Pa logično je bilo da je jedna trloga, evo ja sam došao iz zatvora, pa pijem stol papira. Ne, a on premijer koji radi svoj posao, pa ako ništa drugo, zanimalo bi ga ta izvješća policijska, ko je šta rekao, pa da to čita. Da, tako da sam ja vidio da taj čovjek, da je to jedan blefer bez pokrića, da niti ga šta zanima, a niti šta zna. Nego dobro, par demagoških fraza i pustiti prema van, autokratsko, ono, klasično autokratsko ponašanje, satrat svega, svakog onoga koji misle drugačije, i ja sam vrlo završao sukob s njim. Onako lik, jedan iz američkih kriminalističkih filmova. I dakle, ako sam odgovoran što je došao u vas, a dobrim dijelom jesam i sam u potpunosti, dao sam svoj skromni doprinos da on preuzme HDZ, ali sam mu se prvi suprotstavio. A svi ti koji danas upiru prstom u mene da se ga doveo na vlast, svi su ti služili ko pudlice oko njega i mahali repićem i klimali glavicom i uvlačili se sa nadim. Što se nisu suprotstavili? 2005. godine kad sam mu se ja suprotstavio, što se nisu oni suprotstavili? Ne, oni su šutili, oni su dizali ruke onako kako im je sad nadi rekao. Pošto je ja, tako? Dobro u svemu. Da, bilo im je dobro u svemu tome. Da. I onda poslije, opet Lešinarski, kad je on došao u fazu 2009. godine, ja sam ovdje bio na gradilištu, 1. srpnja, kad je on dao ostavku. Zove Indeks, pita šta je pozadina, da ja protumačim, to se može ugubiti. Kakav je kriminal 100%. Kad su mu oni još klanjali se, još sabor organizirali, kad je ustoličio gospođu Kosovo, sjećate se toga? Iza toga je kriminal 100%. Smatrate li da je se još netko uz vas suprotstavio Ivi Sanaderu, da bi još netko uz vas završio opet u zatvoru? Nisam ulazio u te analize, ali smatram da je, recimo, Vladimir Šeks udario šakom u stol tada. Imao hrabrost, imao je utjecaj u stranci. I stavio našu stranu i suprotstavio mu se da bi HDZ krenuo u drugom pravcu. Ne, da bi se ovaj povukao. Evo Šeks, moramo sad jedan komentar za njega. Toliko dugo traje također u tome HDZ-u, prošao sito i rešto, što o njemu možete kazati? Počinite, ne bi, mislim, o njemu ništa. Mi smo stvarali taj HDZ skupa od 1989. godine, bili su uradnici, bili prijatelji. Jednostavno sam sad, kako sam izišao iz zatvora, rekao, podlučimo crtu i neću sad gledati nazad, što je bilo, bilo, idemo gledati prema naprijed. Jer čovjek kad bi gledao samo nazad, mogao bi samo se baviti prošlošću. Želim od izlaska iz zatvora prema naprijed i prioritet mi je, dakle, dovesti tu pravnu bitku do kraja i dati svoj doprinos u ošuršavanju same moje stranke HDSSB, dakle, proveli smo taj proces pomlađivanja, prije par mjeseci održali su sabor, dakle izbacili su moju jednu novu mladu generaciju vodstva, stari su se povukli korak nazad, nije nitko otpao, nije nitko demonstrativno napustio, nije nitko izbačen, dakle nije bilo nikakvih lomova, što je također jedan ja bih rekao, presedak u nekakvoj mirnoj smjeni generacija. Obično u stranci kad se dolazi do smjene generacije, onda dolazi do potresa, raskola, međusobnih izbacivanja, poražene struje, kod nas to nije prošlo. I nije se tako dogodilo, što sam izuzetno zadovoljan i što mi uljeva nekakvu nadu i vjeru da će taj proces konsolidacije i pomlađivanja stranke teći svojim tijekom i u konačnici polučiti rezultate. Dakle, ne slažem se s tim da je stranka u padu, nego vjerujem normalno uz maksimalan angažman i mladih koji su isplivali na površinu, ali i starih, svojim savjetima i aktivnim radom po terenu, da mi možemo zadržati najmanje taj rejting koji smo imali. To mi je nekakav cilj, imperativ u sljedećim parlamentarnim izborima, da sačuvamo taj broj zastupnika. Što bi smatrao uspjehom? Ivan, to svakako želimo i evo još na kraju jednom zahvaljujemo na gostoprimstvu i
na ovom razgovoru za kojeg sam uvjeren da će biti zanimljiv široj čitateljskoj publici. Hvala vama, hvala vama što ste došli. Drago bi bilo razgovarati s vama i podijeliti mišljenje evo nakon 5 minuta zatvora. Hvala još jednom. Hvala.